Dobar dan svima. Pokušat ću biti što kraći. Mene danas žalosti nekoliko činjenica. Prije svega me žalosti što uopće moramo razgovarati u debelo u 21. stoljeću o ovoj temi. Žalosti me što smo po tom pitanju otišli puno koraka unatrag, što smo imali liberalniju situaciju i veća ženska prava za vrijeme Jugoslavije nego što to imamo danas. Žalosti me što dio stranaka koje sebe smatraju progresivnima, naprednima, liberalnima, danas nisu tu i imaju izdvojeno mišljenje po tom pitanju, što je kontradiktorno sa njihovim ideologijama ili kvazi ideologijama, jer to nisu nikakvi liberali, niti se tako mogu predstavljati ukoliko nemaju stav po ovom pitanju. Žalosti me isto tako što će dio pristranih medija, što će dio primitivnih, ultrakonzervativnih licemjera nas danas tu nazvati ljudima, odnosno političarima koji se zalažu za pobačaj. Mi se ne zalažemo za pobačaj. Mi se zalažemo za pravo žene da sama odlučuje o svom tijelu. Mi se zalažemo za poštivanje zakona i svako izvrtanje činjenica čega svjedočimo u dijelu medija je ništa drugo nego laž i licemjerje. Isto kao što su licemjerni svi oni liječnici koji se pozivaju na takozvani priziv savjesti, a isti taj nemaju u privatnim poliklinikama gdje rade. I nisu jedini. Mi svjedočimo masi liječnika koji odbijaju izvršiti svoju zadaću za koju su plaćeni. Imamo liste čekanja za razno razne dijagnoze od godinu, dvije, više, a isti ti liječnici koji rade u privatnim klinikama honorarno, izvan radnog vremena, upućuju pacijente da liječničke preglede, operacije, bilo što drugo, pobačaj obave u privatnim klinikama gdje ti isti liječnici nemaju nikakav priziv savjesti. Ne govorimo o svima, govorimo o jednom dobrom dijelu. I to je činjenica koja se mora zakonski regulirati. Živimo u sekularnoj državi, koliko god se to katolibanima i ostalim licemjerima ne svidjelo, ja im poručujem, dok je nas tu, Hrvatska nikad neće živjeti u srednjem vijeku, nego će Hrvatska debelim koracima i dalje koračati u 21. stoljeće, a mi ovdje okupljeni smo jamac da će to tako biti i borit ćemo se svim sredstvima, svim mogućim dopuštenim političkim sredstvima da se Hrvatska ne prepusti u ruke ultrakonzervativcima i da više nikad ne budemo ono što smo nažalost nekad davno bili, taoci licemjernih kvazi vjernika, kvazi konzervativaca, lažljivaca i prevrtljivaca koji za svoju osobnu korist i za svoje osobne političke poene pokušavaju Hrvatsku vratiti u srednji vijek. Hvala lijepo.